spremamo se za najgori scenariju što se tiče korone. Nažalost, evo, porast svugdje u svijetu i mi u danas imamo 23 pacijenta, od kojih je 4 djece koji su pozitivni, a i oboljeli od COVID-19. Ono, kako su neke pretpostavke epidemiologa i Svjetske zdravstvene organizacije, da nam slijedi neki talas na jesen, da li će biti u onom obliku kakav je bio, ali će sigurno biti porast oboljelih i vjerovatno će i naše ministarstva i Svjetska zdravstvena organizacija dati nove preporuke i mi pratimo šta se dešava u svijetu, da li će ići četvrta vakcina, da li će ići ponovo korištenje sve zaštitne opreme u ugostiteljskim objektima, javnim prostorima i tako dalje.